hvala na čaju, daj mi sada avione. Urnebesna naslovna strana britanskog tabloida ismejali Zelenskog i Charlesa III. Britanski kralj Charles III primio juče u Buckinghamskoj palati u Londonu ukrajinskog predsjednika Zelenskog. Zelenski je rekao da je zahvalan kralju Charlesu na toploj dobrodošlici i za podršku građanima Ukrajine koji su izbjegli od rata Ujedinjeno kraljevstvo. Za mene je čast da sam prvi predsjednik Ukrajine u istoriji ukrajinsko-britanskih odnosa koga je primio britanski monarh, napisao je Zelenski na Instagramu. Britanski tabloid The Sun ismejao ovu posjetu Zelenskog u šaljivu naslovnu stranu na kojoj piše: hvala na čaju, a sad mi daj avione. Pobjeda će promijeniti svijet i ovo će biti promjena koja je svijetu odavno potrebna, kazao je jučer Zelenski u obraćanju u britanskom parlamentu. Zelenski je istakao da Velika Britanija korača s Ukrajinom kako je rekao, najvažnijoj pobjedi naše današnjice, koja će biti pobjeda nad samom idejom rata.